Kakav je odnos politike prema osobama s invaliditetom? Što sve treba mijenjati? Kako te osobe mogu same sebi pomoći i nametnuti se kao važan faktor u političkom životu? Saznali smo u razgovoru s predsjednikom Mreže udruga osoba s invaliditetom Dalmacije, Antom Rasom. Možemo li govoriti o percepciji osoba s invaliditetom i odnosu prema osobama s invaliditetom? Evo, kada gledamo novi proračun koji je izglasan, rasprave koje su tome prethodile ili možda čak nedostatak istih, kada govorimo o pravu tih osoba? Pazite, ja volim govoriti o obavezama. Žalosno je da u Hrvatskom saboru na temu osoba s invaliditetom su govorili oni koji su najviše oštetili osobe s invaliditetom, to je dakle bivša vlada. Sad su oni ti koji su branili poziciju osoba s invaliditetom, a u prošlim proračunima su nas rezali gdje su god stigli. Što se tiče uvođenja cenzusa, to je samo nastavak politike koja se prethodna vlada započela, što po meni je nelogično. Vi jeste osoba s invaliditetom ili niste. Dakle, vama ne može nitko ukinuti da ste osoba s invaliditetom. Ako se smanjuje tuđa pomoć i njega i invalidnina, onda je to treba tretirati kao socijalnu pomoć, a ne kao invalidninu ili kao tuđu pomoć i njegu. Dakle, vi ne možete smanjivati invalidninu ni tuđu pomoć i njegu. Jednostavno, možemo nazvati neke stvari pravim imenom. Što se tiče Hrvatske, kad su pitanje osobe s invaliditetom, kao potpisnici UN konvencije, mislim da niti jedno slovo iz te UN konvencije nije primijenjeno, niti se oko njega netko zabavio. Mi smo danas država koja se želi baviti europskim fondovima, a nemamo napisanu strategiju 2015-2020. Dakle, niz situacija koje su trebale se dogoditi da bi se osobe s invaliditetom mogle na kvalitetan način integrirati, da bi se mogle osamostaliti u onoj mjeri koliko je to moguće, politika je zanemarila. Dakle, problem je u tome što politika uopće ne prihvaća i ne razumije osobu s invaliditetom. A osobe s invaliditetom nisu socijalni problem države, oni su politički problem države. I dok god politika ne prihvati osobe s invaliditetom kao ravnopravne članove zajednice koji zaslužuju priliku, koji zaslužuju usavršavanje svojih talenata, mi ćemo biti i dalje zadnja rupa na svirali. Zapravo ste odgovorili na moje iduće pitanje, evo, u neformalnim nekakvim razgovorima. Kako oni gledaju na tu problematiku osoba s invaliditetom? Ima li tu nekakvih obećanja, biti će, onda kada treba, opet ništa? Pa ne, pazite, jedna politika treba imati jedan kompletan sadržaj. Dakle, iz tog sadržaja vi trebate pročitati o čemu se i kako i na koji način se radi. Glavno pitanje kad radite nekakve projekte ili projekcije, onda se mora odgovoriti na pet laganih pitanja. Tko, što, kad, gdje, s kim? To ne postoji kad su pitanje osobe s invaliditetom. Ako ćemo mi zadovoljavati potrebe osoba s invaliditetom iz EU fondova, onda je to trenutačno. Jer svi Europski socijalni fond da daje priliku da mi stvaramo resurse koje ćemo poslije koristiti da bi mogli živjeti integrirano. Nažalost, mi nemamo u Hrvatskoj politiku koja stvara okvire u kojem će osobe s invaliditetom biti integrirane i u onoj mjeri koliko je to moguće živjeti od svog rada i ostvarivati svoju ekonomsku slobodu. Dakle, mi želimo promijeniti tu percepciju politike prema osobama s invaliditetom. I nije nam cilj se baviti politikom, nama je cilj natjerati politiku da se počne baviti osobama s invaliditetom, jer mi za njih sad samo postojimo kao slika za prepucavanje. Ili smo dobri ili smo, eto, opterećenje.
Na koji način to planirate postići? Upoznata sam sa vašom promjenom razmišljanja u odnosu na prijašnju godinu, da bi možda ipak trebale osobe s invaliditetom okupiti se na neki formalniji način, pa možda čak i u političku stranku. Ja sam bio zagovornik da osobe s invaliditetom budu članovi različitih stranaka, postojećih stranaka. Međutim, gledajući političku zbilju u Hrvatskoj, definitivno osobe s invaliditetom bi trebale osnovati vlastitu stranku i svojim putem ukazati na sve izazove i na rješenja koja se mogu dogoditi kako bi se osobe s invaliditetom integrirale. Nije važno hoćemo li mi biti kritični nastrojeni prema ovoj ili nekoj drugoj vladi. Pitanje je da li mi imamo kapaciteta ponuditi jedno kvalitetno rješenje koje će dovesti do toga da osobe s invaliditetom ostvare svoju integriranost i da ostvare svoje mogućnosti kroz rad i zapošljavanje. Ja osobno mislim da politička platforma koju bi osnovale osobe s invaliditetom i roditelji djece sa teškoćama u razvoju bila bi veliki doprinos zajednici u stvaranju jednog drugačijeg političkog svijeta koji bi istinski progovorio o pravim vrijednostima, o vrijednostima koje živi čovjek, pojedinac, o onim situacijama koje ne možete pronaći u školskim knjigama ili udžbenicima i ne može vam nitko o tome držati predavanje. Jednostavno to živite i to je tako. Razmišljate li o tome kako ćete se snaći na toj političkoj sceni? Hoće li vas shvatiti ozbiljno? Hoćete li možda biti na neki način i prijetnja osoba s invaliditetom u Hrvatskoj i njihovih obitelji ima, nažalost, poprilično? Pa ja još nisam rekao da ću ja biti u politici, ali nikad ne znate kud će vas vrijeme odvesti. A što se tiče politike, potencijal je ogroman. 500.000 osoba s invaliditetom, to je direktan krug ljudi, a ako dodate roditelje, onda je to cirka svojih 1.5 milijuna građana, što bi otprilike rekli da je negdje oko 30% biračkog tijela direktno ili indirektno vezano za život osoba s invaliditetom. Dakle, u tom pravcu bi svaka politika trebala razmišljati i mislim da mi da osobe s invaliditetom mogu tu zamutiti vodu i postaviti uistinu prave vrijednosti i natjerati politiku da postane moralna i odgovorna. Kažete, još uvijek niste sigurni hoćete li se i vi osobno upustiti u takvo nešto, ali ste upoznati sa razvojem situacije u kojoj je to trenutno fazi, kada bismo mogli doživjeti to osnivanje stranke osoba s invaliditetom? Po nekim mojim saznanjima ja vjerujem uskoro, za nekih 2 do 3, najdalje 4 mjeseca bi se moglo dogoditi da osobe s invaliditetom imaju svoju stranku. Znači li to možda da su na neki način osobe s invaliditetom koje su članovi postojećih stranaka, da su oni na neki način podbacili, da su se trebali možda više truditi unutar svojih stranaka? Pa ja ne volim suditi o drugima. Ja volim govoriti isključivo o izazovima koji mi kao populacija predstavljamo i kao populacija koja možemo utjecati na nekakve promjene. Da li je netko kroz stranačku trenutnu aktivnost mogao drugačije raditi, to je njegov problem i mislim da definitivno nije postavio prave temelje. Svjedoci smo bili da smo imali 2 saborske zastupnice, jedna s lijeve, jedna s desne strane i držali su sabor da se ne prevrne. Dakle, jednostavno mi trebamo osobu koja je neovisna ili osobe koje su neovisne, koje će zagovarati istinske potrebe čovjeka, ne privilegije ili beneficije, nego potrebe. I gdje će se naglašavati to da je svaki pojedinac, bez obzira na njegove izazove, ravnopravan član zajednice, što mu garantira Ustav Republike Hrvatske. Ne možemo dozvoliti da netko može koristiti određene resurse, a netko da bi ih koristio mora platiti nekakvu dodatnu cijenu.
da bi taj isti resurs koristio za ostvarenje svojih potreba. Jeste li već sada u kontaktu sa nekim ministrima, sa vladom i evo ovim putem što biste im možda poručili, što bi hitno trebalo mijenjati? Pa ne znam, evo, pazite, mislim da je svaki od njih imaju savjetnike za ptice, selice, a nemaju za osobe s invaliditetom, pa mislim po tom pitanju ne samo ministri, nego i župani, gradonačelnici, da bi se upravo kad su pitanje izazovi osoba s invaliditetom trebali informirati kod samih osoba s invaliditetom. Ono što ja zagovaram, to je definitivno, to davno se već zna, to je da se u Hrvatskoj dogodi, ne bih rekao ministarstvo, ali da imamo povjerenike za osobe s invaliditetom na svim razinama, dakle na nacionalnoj, regionalnim razinama, regionalnoj razini i lokalnim razinama. Kroz regionalnog povjerenika mislim da trebamo da nam se dogodi povezivanje horizontale i vertikale, neovisno ko je gdje na vlasti, da svi moramo surađivati kad je politika osoba s invaliditetom u pitanju, kako bi se toj populaciji omogućilo i kvalitetna edukacija i mogućnost razvijanja vlastitih talenata kroz redovni školski sustav ili neki ili nekakav posebni edukacijski sustav. Naravno da u tome najviše moramo mi same osobe s invaliditetom dati. Mi moramo kod naših roditelja ukinuti onaj prežastički odnos prema osobama s invaliditetom. Moramo stvoriti jednu pozitivnu klimu, pozitivni ambijent u kojem se prepoznajemo kao osobe, kao građani koji žive sa imenom i prezimenom, a ne sa invalidnošću. Invalidnost je samo jedan mali dio nas koja nas priječava ili ograničava, ali zajednica je ta koja te ograničenja ili te prepreke mora uklanjati. Hvala vam lijepa na razgovoru. Hvala vama.